sretan sam i zadovoljan što mogu danas biti tu nakon svih ovih slika koje su nas podsjetile na sve ono što se desilo. Naime, to je u našim mislima, međutim kad vidite sliku onda se doista prisjetite svih onih detalja i našeg prvog dolaska zajedničkog tu nakon potresa i dolaska nakon poplave i drugi potres je tu bio i naravno čitavo vrijeme COVID kriza. Sve su to nevjerovatni izazovi koji su se stavili pred zdravstveni sustav, međutim sretan sam i ponosan što smo pokazali da se možemo boriti sa tim. Dobro smo odgovorili na COVID krizu, imali među primjerenijim mjerama epidemiološkim u svijetu, očuvali gospodarstvo, očuvali turističku sezonu, a eto smogli snage i gradimo nove infrastrukturne objekte, obnavljamo ono što je uništeno u potresu, a isto tako planiramo i ono što je nasušna potreba hrvatskog naroda, a to je novi infrastrukturni iskorak, poglavito kada je riječ o pedijatrijskoj skrbi, odnosno novoj nacionalnoj dječjoj bolnici u Blatu. I drago mi je što ste vi, kolega Rojić, a ne ja, naglasio taj element, da ne ispada da se hvalim nekim projektima, ali doista od iznimne važnosti da je u konačnici javnost svijesta da brinemo o zdravlju nacije, da brinemo o zdravlju naših najmlađih bolesnika.